Dobra večer, ponajprije, draga djeco, dragi naši večerašnji izvođači. Dobra večer, uvaženi gosti, svi ljudi koji ste ovdje kako bismo zajedno slavili pjesmu i druženje. Nećete se ljutiti što smo najprije pozdravili djecu, jer vi ste danas ovdje zbog njih. Oni su naše večerašnje zvijezde koji su došli pokazati što djeca zajedno mogu. Dobrodošli na 24. proljeće u Popovači. Dobrodošli na prvu večer. Večer pjevačkih zborova osnovnih škola koja se održava već treći put, pa možemo reći da već polako prelazi i u tradiciju. Broj sudionika se svake godine povećava, što nas iznimno veseli. A samo vašim dolaskom ovo će zaista i postati tradicija. Ove godine predstavit će nam se 15 zborova iz svih dijelova županije. Ali prije nego zapjevamo, pozdravit će vas i gradonačelnik našeg mladog grada, gospodin Josip Mišković. Evo, ja ću početi sa onim, drage djeco, dobro večer svima vama koji ste ovdje u Popovači, a jasno i našoj domaćoj popovačkoj djeci, isto tako lijep pozdrav pročelniku i svim ravnateljima škola koji su evo večeras ovdje došli da zajednički vidimo što ste u ovoj godini naučili što se tiče muzike i da provedemo jedno ugodno večer zajedno. Pa stoga evo neću dužiti, želim vam prije svega ugodan boravak. Ove godine nadam se da ćemo imati isto tako kvalitetne i dobre zborove kao i prijašnje godine. Nadam se da ste se tokom godine potrudili da naučite nešto nota od vaših mentora i učitelja, što će vam u životu puno pomoći, ako ništa drugo da naučite dobro pjevati i svirati. Stoga, evo, ja vas pozdravljam u ime grada Popovače, osjećajte se ugodno i evo, do nekog skorog viđenja, živjeli. Jedan od inicijatora smotre zborova u Popovači bio je gospodin Darijan Vlahov, pročelnik upravnog odjela za prosvjetu, kulturu i sport u Sisačko-moslavačkoj županiji. Stoga ga pozovimo da, već po tradiciji, otvori treći susret zborova u Popovači. Draga djeco, dragi učitelji, mentori, cijenjene ravnateljice i ravnatelji, poštovani gradonačelniče, sve vas srdačno pozdravljamo mi iz Sisačko-moslavačke županije i evo ja mogu stvarno reći da mi je izuzetno zadovoljstvo biti treći put s vama. Još se svježe sjećam kako smo ovdje nas jedno 200-300 prvi put stajali i zajedno pjevali Morsku vilu, to je stvarno bio jedan pozitivan naboj koji je eto meni ostao u prekrasnom sjećanju, nadam se da će se to i ove godine ponoviti. Svake godine je sve više učenika, sve više zborova i uskoro će nam ova dvorana biti pretjesna, ali evo ne bojte se, gradonačelnik će se pobrinuti da postane, da imamo i veću dvoranu. Uživajte, ugodno se zabavite, uživajte u prekrasnoj glazbi i u Popovači. Hvala lijepo. Glazba je neizostavni dio njihovih života jer se, osim pjevanjem, bave i folklorom, a u školama djeluju i instrumentalne skupine, harmonikaši, violinisti i sintisajzeristi. Danas će po prvi puta na ovoj smotri nastupiti zborovi dviju škola, zajedno. Iz srca Banovine dolaze učenici osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Gore i osnovna škola Jabukovac iz istoimenog mjesta, a povezuje ih njihova voditeljica Maja Ostojić. Izvješće nam obradu melodije B-moll koncerta Petra Ilića Čajkovskog, za koje je tekst napisao Hrvoje Stupar, a uz to i sambo Brazil Torda Gumasona. Pa ima li boljeg zagrijavanja od brazilske sambe? Ljubav za sve, ljubav je sve što ostaje.
iz srca Banovine preko Petrinje i osnovne škole Dragutina Tadijanovića krećemo prema centru županije, Sisku. Zaustavit ćemo se na pola puta u područnoj školi Moščenica, čiji mali, ali i veliki zbor vodi učiteljica Marija Alapić. Njihova inspiracija večeras je ljubav. Predstavit će nam se Megamixom iz Kralja Lavova i umjesto Petra Graše uzeti Srce iz vodiča. Thank you.
Naši sljedeći gosti imaju 190 razloga za slavlje. Naime, Osnovna škola Sunja ove godine slavi 190 godina školstva u Sunji. Najbolji način proslavlje uvijek je, a što drugo nego, pjesma. Večeras će pod vodstvom učitelja Ivice Kovačića proslaviti pjesmama Over the Rainbow iz musicala Čarobnjak iz Oza, a grupi ABBA zahvalit će za sve note. Thank you.
Sigurni smo da ćete se složiti da je nastave glazbene kulture u osnovnoj školi premalo. Stoga mnogi učitelji rade na nekoliko škola. Jedna od njih je učiteljica Anita Sužnjević, koja nam najprije dovodi pjevački zbor osnovne škole Mečenčani, koji trenutno broji 29 učenika, a snimat ćemo Put ka sreći naći ispod duge. Somewhere over the rainbow, hey, I'm
uveličali našu smotru, najduži put prešli su učitelj Zvonimir Baljak i članovi zbora osnovne škole Dvor. S njima ćemo prošetati kroz godišnja doba, a najmlađi članovi zbora razveselit će nas spletom narodnih pjesama Selo, Selo moje i Vrbice, Vrbo zelena. Marija Basarić dovodi nam 35 djece iz čak triju škola. Osnovne škole Banova Jaruga, Rajić i Jasenovac.
Svi oni vole pjevati, plesati i družiti se, a upravo je glazba ono što ih povezuje. To će večeras pokazati novim hitom Zagrlime i pjesmom Hail Holy Queen iz svima poznatog filma Redovnice nastupaju u obradi Sandre Frančišković. Thank you.
koji ovaj puta dolaze iz Sisačke osnovne škole Braća Bobetko. Vedru i veselu stranu života pokazat će nam pjesmama Nek svu ljubav sja i život nije sviju.
se da sreću neću naći, jer u zanju ne treba mi naći. Otvoreni dlan vedre mi za svaki dan, zašto bježati? Oblak je moj dom, oblikujem ga po svom. Dosadno je kretati se tlom. Zašto svijet još nije tvoj? Sve mu tražiš oznaku i broj. Svatko ti je loš, a ne poznaješ ga još. Svakog svrstavaš u neki koš. Drago meni šta si tako ljud. To je zna da bira dobar. Znam da ne vidiš mi kraj, kamo idem, zato ne pitaj. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj pjesmi slici pripadam. Sve je crno, sve je bijelo, ali život nije si, sve je dobro. Glazbe, pjesme i plesa svakako su folklorna skupina, zbor i tamburašice osnovne škole Mato Lovrak iz Petrinje s voditeljicom Ljubicom Vugić. Zbor pohađa 40 učenika od 4. do 8. razreda u čijoj je pratnji uvijek jedna od dviju tamburaških sekcija Lovrekice. Petrinsku i hrvatsku pjesmu pronose diljem županije, a danas će to učiniti pjesmama Molitva svetom Josipu Radniku i Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Thank you.
Područnu školu Moščenica već smo upoznali. Njihov veliki brat je osnovna škola Dragutina Tadijanovića. 40 učenika pod vodstvom učitelja Danijela Kolareca za sebe kažu da dušu liječe uz pjesme svih stilova. Od klasične preko pop i rock pa sve do zabavne glazbe, a dobrodošli su svi oni koji pjesmom dijele poruku ljubavi, tolerancije i mira. I vas pozivaju da s njima zapjevate pjesme Volim osmijeh tvoj i Ima jedan svijet.
Kutinu predstavit će nam učenici osnovne škole Vladimira Vidrića i njihova voditeljica Anita Novaković. I veliki i mali zbor nastupaju pod imenom Vidrići, a uz klaversku pratnju predstavit će se pjesmama Terca na tišinu i Život nije sim koju smo čuli u izvođenju zbora osnovne škole Braća Bobetko. Ali tko ne voli dobru pjesmu čuti i nekoliko puta. Thank you.
Da već dugo njeguju tamburašku glazbu, pokazat će nam izvođenjem tradicijske pjesme S otoka braća Kvatro Paši, a ljubav prema filmu i nešto modernijoj glazbi pjesmom Sve što trebaš ti iz filma Knjiga o džungli. Sve to pod vodstvom učiteljice Maje Kovačić. Thank you.
predstaviti i treća sisačka škola, Braća Ribar. Izvešće pjesmu Nene Belana, Rijeka snova. Povodom dana škole učenici su prezentirali zastavu škole koju su sami osmislili i izradili, a tom prigodom su izveli pjesmu koja je zamišljena kao rep, u kojem tri učenika govore o životu u školi, dok je pripjev povjeren u zboru. Pjesma se zove Moja škola, a napisala ju je Helena Filipović, koja je ujedno i njihova voditeljica. Uvjereni su da će se u pjesmi prepoznati mnoge škole. Roditelji, djelatnici, škola i sve, pod budnim je oko naše ravnatelje. Nekima škola prava je fora, nekima pose noćna mora, ali ipak znaj, treba učiti, nemoj životom ko nestalica kroči. Unuci, smolječnici, državnici, pravnici, Dobro, dobro. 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 Dobro.
gostom učiteljice Bine Žilić predstavljaju osnovnu školu Rudina. Za sebe kažu da obožavaju pjevati, svirati, plesati, a čak su i majice u kojima nastupaju sami sašili. Najviše se vesele druženju i grupiranju jer je glazba za njih prije svega zabava. A naše zabaviti šetnjom od kajkavskog narječja do engleskog jezika pjesmama All of Me i Drobne male lastovičke. All your
I eto, šetnjom po županiji stigli smo i do zadnjeg večerašnjeg nastupa. Red je i na nas, domaćine, osnovnu školu Popovača. Još donedavno našim je zborom i tamburašima ravnao sadašnji ravnatelj Dražen Lakar, koji i dalje ima prste u svemu ovome. Iako je dirigentsku palicu prepustio mlađim snagama, točnije učitelju Tomislavu Bradiću, pod njegovim vodstvom zbor će dati svoj glas za mir, a budući da je danas Eurosong, prisjetit ćemo se velike uspješnice i eurovizijskog hita Julie Daniela Popovića. Thank you.
svaku večeras u Kijevu. Neka ostvari rezultat najmanje kao i Daniel. A ako bude pjevao kao naši zborovi večeras, uvjereni smo da će ostvariti i bilo. Danas smo slavili glazbu, slavili smo ljepotu udruženih dječjih glasova. Pjesmu, uširili smo radost. Hvala svim školama koje su sudjelovale, hvala svim ljubkim dječjim glasićima. S pjetnim prstima što nježno, ali hrabro udara tipke ili žice. Hvala njihovim voditeljima. Hvala vam što ste došli i uveličali našu već punoljetnu manifestaciju Proljeće u Popovači. Hvala svima koji su danas došli slaviti glazbu i pozivamo vas da to učinite i sutra kada ćemo slaviti ljepotu i izglasati mis Sisačko-moslavačke županije. Ali, kakva bi to glazbena večer bila kada ne bismo završili pjesmu? Pozivamo vas da svi zajedno zapjevamo o nečemu što smo željeli poručiti večeras. Škola je mjesto ljubavi. Zapljeskimo još jednom svima i zapjevamo.